Čas odlazí, smutný ľúbav ostavím, ništa nenosím, samo jedna duša žal mi, to što nikad nećeš saznati. Kako sam te volio, a izgubio. Neka Bog ti da sve što nisam ja. Kako sam te volio, samo kao da te ne volim, vrata zatvaram. Neka Bog mi oprosti što te ostavljam. Samo jedna duša žao mi, to što nikad nećeš saznati. Kako sam te volio, a izgubio. Neka Bog ti da sve što ni sam te volio, sam on to zna. Neka Bog ti da sve što nisam ja, i da ljubiš nekoga bolje nego ja. Kao da te ne volim, noćas odlazi. Čita godina kao da te ne volim, naslovna pjesma s tvog albuma koji je dobio Porina u kategoriji najbolji album zabavne glazbe, najbolja muška vokalna izvedba i još jedan, si rekao, suradnja, jel? Sa Oliverom Dragojevićem, bilo je to 1000. Znam da si, baš kad je u pitanju ova pjesma Kao da te ne volim, jedna lijepa i tužna ljubavna pjesma, imao jedan dirljiv događaj nakon koncerta u Sarajevu. Kao da te ne volim, naslovna pjesma sa tog albuma, koji je proglašen za najbolji album zabavne glazbe, a ova priča nema veze sa zabavnim, zapravo, jer jedna gospođa koja, kako bi to rekli, voli glazbu moju, nakon toga, nakon koncerta u Sarajevu, smo imali jedan razgovor, i koja je vama pjesma najdraža, govori ona Kao da te ne volim. I sad, zašto ta? A govori, moj se muž od mene oprostio s tom pjesmom. To onako pričamo, staneš pa pogledaš, kako to mislite, znate, on je umro od raka i onda ostavlja to. I to mi je dalo stvarno jednu sliku o tome što ti kad pjevaš da nemaš pojma šta radiš zapravo, da to ti pjevaš, tebi se sviđa ili ne sviđa, ili je to tvoje iskustvo, i da pisme stvari nemaju nikakav značaj nego onima koji pišu i koji pjevaju sve dok ne postanu javno dobro.
kad se neko prvi put poljubi svoju pismu, da udahne život na taj način. Ono što je Hus rekao, svako doživljava to na svoj način i čita na svoj način pjesmu. Evo, malo prije slušao sam Husa i odlično govorim. I potpisuješ to. Ne mogu jer ćemo to zapećemo oko ti autorski prava. Ti sam i pišeš i sam pjesme i pjevaš neke tuđe pjesme. Što s pjesmama koje nisu tvoje autorsko djelo? Kako ih proživljavaš, doživljavaš? Imao sam sreću da su neki ljudi koji su odlični ljudi i odlični umjetnici dali mene da ja pivam te stvari. Pa su i mene učinili malo bolje nego što sam uživo. Neno Ninčević prvi, tako. I pokojni Zdenko Runić napisao takve melodije da bilo da se na ovom mistu da su piva neke druga osoba te pisme, sidila bi ta druga osoba sad ovdje umjesto mene. Međutim, ima sam jednu prednost, stvari dvi zapravo. Dosta vremena sam proveo u tom trenutku van Hrvatske, tako da publika nije baš pratila moje odrastanje direktno osim grupe Big Blue. I donio sam jednu energiju iz rock muzike u taj neki dalmatinski izričaj i onda se to desilo prvi put da se spojila tako neka agresivnija, ajmo reći, narav, se kaže. Iako sad sam nešto kao cool i pristojan, u stvari viče. Kako kad snimaš pjesmu u onom klaustrofobičnom studiju i sad ti tu trebaš otpjevati najljepše na svijetu sa najviše emocija, tu kre tebe spužvica. Tako je, spužvica. U svakom studiju je tišina i ta tišina je najčešće puno bolje nego išta što ti možeš izvesti u tom trenutku i sve skupa je prilično onako sterilizirano, pasterizirano i vakumirano i sve je tu da bude snimka kako treba, znači svi tehnički uvjeti moraš biti u ritmu točan, moraš biti intonacijski točan, mora biti malo vibre. Ali što s emocijama, kako ćeš tu pred spužnicom sad doživjeti? To ti je cijela ta situacija, da se ne bi dogodilo da to je jedan glazbeni porno uradak, razumiš, moraš duboko posegnuti svoje ove sitice, često ljudi iz moje branše ugasimo svjetla najčešće. Pokušaš na neki način se obratiti osobi kojoj se obraćaš i ako je to jedna kapsula koja ide kroz vrijeme, ti sad pivaš, to će čut onaj kome treba kasnije, ali ti moraš u tom trenutku biti na visini. U stvari trebaš donijeti pismo i sve tehničke stvari su dobre, ali ništa to ne znači, jednostavno moraš sebe nekako dočarati publici da ti povjeruje to što govoriš, da je tebi to važno, da bi ljudima bilo važno. Kako si uvjerljiv. Hvala ti što si nam donio pjesmu, Kao da te ne volim. Hvala ti. Ti si nam... Ja sam ti htio reći, meni se taman sad otvorili, ja bi sad ostao ovdje sidi, nego ljudi su već tu izloženi. Pjesmu si donio, pazi, sad ćemo ovu glazbicu. Pjesmu si donio, vjetar te odnio. Stiže mi sljedeća gošća. Bilo mi je drago. Novo jutro, novi dan. A jutro je čarobno. Hvala ti lijepo. Hvala ti lijepo. Adio.